tijekom djecu ušapa, djed mama lišća i cvijeća, divan si ti u to doba, ljepote pune si ta. Memorijalni turnir vukovarskih branitelja ove će godine doživjeti 12. izdanje zahvaljujući podršci Hrvatskog nogometnog saveza. U organizaciji Hrvatskog nogometnog saveza, Nogometnog središta Vukovar, Županijskog nogometnog saveza Vukovarsko-srijemske i Udruge branitelja. Kontinuitet ovoga turnira je otprilike oko 30 godina. Pa na turniru sudjeluju sve prvoligaške ekipe i sudjeluje Vukovar, reprezentacija Županijskog nogometnog saveza Vukovarsko-srijemske županije i dijaspora. Hrvatski nogometni savez je uglavnom preuzeo na sebe velike odgovornosti i da nije njega mi ne bi ovaj turnir mogli održavati. Pokriva troškove svih ekipa, smještaja, hrane i svega ostaloga. Za djecu to puno znači, oni u školi već pričaju o turniru i čak svake godine dođu po nekih 5-6 razreda, budu pune tribine iz 8-godišnjih škola, profesori dovode djecu i djeca onda budu na utakmicama i bodre svoje prijatelje koji igraju iz Vukovara i Vukovarsko-srijemske županije. Za djecu Vukovara je ovo doživljaj kao svjetsko prvenstvo u nogometu. I možete vidjeti šareninu u Vukovaru gdje se hoda u dresovima svih igrača od Mesija do Ronalda i svi tako. Tako da je to jedna stvarno velika promocija nogometa. Hrvatski branitelji se organizirali i vode na sva ova mjesta sva memorijalna mjesta Vukovara i sva stradanja što imaju. Tako da djeca prvog dana turnira poslije otvaranja turnira idu onda po gradu Vukovaru, svaki ima svog vodiča i obiđu te znamenitosti, jer ovo je prilika da tad vide šta se događalo u Vukovaru. Kad dođu ovdje, kad to se vide, onda kažu jao, blago nama, mi nismo osjetili rat. To je jedan turnir koji spaja ne samo djecu i roditelje i prijatelje. Pa evo, kod nas vi znate da ta 3 dana ta koja traju, Vukovar je pun. Pa evo, mogu reći da više od pola naše reprezentacije je igralo na ovom vukovarskom turniru. I upravo nadam se da će i oslonac reprezentacije i dalje biti vukovarski turnir. Povodom 50 godina Nogometnog središta Vukovar želim se zahvaliti Hrvatskom nogometnom savezu od Vlatka Markovića do Davora Šukera. Vjerujem da ćemo i dalje ovako surađivati i da će Vukovar biti pravi nogometni grad. U tebi su moji